Football Manager 24 je najavljen, no video posvećen tome je gore desnom, a mi nastavljamo sa MLS-om i sa avanturom u Atlanti. hvala svima je dobrodošli u novi video ultimativnog medver izazova više ne znam koji je video po redu jer nisam snimao neko vrijeme Naravno, razlozi su razni, no glavni razlog je izostanak slobodnog vremena da se posvetim ovoj karijeri. Mislim da će sada biti bolja situacija, a, a nadam se da će bolja situacija biti i po pitanju transfera i po pitanju nekakvih stvari a, koje se tiču moje nespretnosti, no o tome nešto kasnije. Naravno, kao što sam rekao, glavni razlog je izostanak vremena, jer moram se baviti i drugim stvarima osim igranja football managera, a kako biste mi pomogli u tome, svakako lajkajte video, komentirajte video, pretplatite se na kanal jer to pomaže. To svakako daje i motiv za daljnji rad i za ovaj želju da budem još bolji i da još redovitije snimam. Football Manager izlazi za manje od dva mjeseca, meni je cilj nekako do izlaska Football Manager 24 doći do 1000 pretplatnika, Trenutno smo nekakvih 730 pa molim vas da se aktivirate po tom pitanju. E, ono što je bizarno je da meni i dalje kad ne snimam videa imam više pretplatnika nego kad ih snimam i dobijam više pretplatnika što je potpuno bizarno. Ali eto u ovih nekoliko dana koliko nisam snimio niti jedan video dobio sam 10 novih pretplatnika. To nema ja smisla meni. Vjerojatno YouTube ima, ali ja još nisam otkrio kako funkcionira YouTube tako da uh, tako je kako je. E sad što se tiče onih nespretnosti što sam ja pričao malo prije, uh, dogodila se stvar koja zapravo nije puno promijenila na stvari, ali se dogodila, a to je možete ovdje vidjeti solo Stihuana, da smo ih dobili 4.2 sad odjednom, iako ste u prošlom videu vidjeli da smo ovaj, do, da, da smo ih dobili rezultatom 1.0. E pa dogodilo se da ja nisam spremio ovaj save nakon te utakmice i da kada sam Drugi dan ponovo pokrenuo save e, utakmica protiv Tijuane, još uvijek nije bila odigrana, video je već bio vani i to je bio problem. Iako ovaj uspio sam e, na instant rezultat i, da, i opet pobijediti i uspio sam ovaj dobiti rezultat druge utakmice koji je bio isti, tako da je poredak na kraju identičan kao što ste vidjeli u prošlom videu. Mi smo na 10 bodova, Tijuana 6, San Luis 5, Pačuka 4, Toluka 2, e, tako da se zapravo ništa bitno nije promijenilo osim tog našeg rezultata što je manje bitno. Možete ovdje i vidjeti parove playoffa, e, prvi šest, pobjednici idu u drugu rundu playoffa i ovdje imamo tri utakmice tri kluba od ovih koliko je to 12 koji se nisu kvalificirali dalje Tri kluba će kroz taj playoff uh, pridružiti se nama u osmini finala uh, uh, Konkakav Liga prvaka. Ali Konkakav Liga prvaka nije uh, ovaj tema današnjeg videa. Tema današnjeg videa je playoff MLS-a, drugu sezonu zaredom koju smo odigrali. Igramo playoff, uh, drugu sezonu lovimo drugi trofej. Svi su više manje spremni, no da vam ja pokažem uh, još nešto uh, ovdje. Uh, San Jose Earthquakes finale Lamar Hunt US Open Kapa je pobjeđeno, 5-1 pobjeda, bez većih ovaj, uzbuđenja smo uzeli i Lamar Hunt kup drugu godinu zaredom, nadam se da ćemo uzeti i MLS drugu godinu zaredom, a pobjedom u Dallasu u zadnjem kolu smo izbili i na prvo mjesto Supporters Shielda, da zove se Supporters Shield, gdje smo prestigli ovaj Colorado Rapids koji je u zadnjem kolu ovaj svoje, u svom zadnjem kolu oni su izgubili od Minnesota 2 tako da smo ih mi prestigli, naravno oni su i dalje osvojili zapad, mi smo osvojili istok, no što se tiče supporters, shielda, ovo je tablica, ovdje možemo vidjeti i te tablice po konferencijama, a ovdje možemo vidjeti i playoff što se tiče istoka, kako je prošla prva runda i ovo je raspored i jedan već rezultat druge runde ili polufinala, znači ako dobijemo Charlotte danas u polufinalu ovaj, te istočne konferencije, Columbus Crew će biti ovaj, naš protivnik u finalu istočne konferencije, što se zapada tiče, ovo je prva runda, ovo su rezultati prve runde, a ovo su parovi polufinala zapadne konferencije. I da ja sada ne duljim u ovom uvodu, iako sam već zapravo odulio previše. Idemo mi na utakmicu protiv Šarlota uh, gdje bismo trebali biti favoriti gdje Oscar Romero nije full Za ovu utakmicu, ali će igrati jer je puno bolji ovaj od njegove zamjene, uh, tako da i ovako načet će igrati zapravo prvih naših 11, Romero, Triluk, Todibo, Gosepa, Gumede, Escobar, e, uh, Pukštas, Tiago, Sanchez, Olausen i Diaz svi su spremni za ovu utakmicu Diaz onako već sam i sam zaboravio igrali i dalje primjenjivo očito da igra jer u 10 utakmica ima 3 gola, ali je najbolje što trenutno imamo tako da on ostaje prvi napadač. Na klupi su Šloser, El Sajed, Alves, Bernandez, Rogers, Seoane, Trumbull, McArthur i Castro. I to je ekipa s kojom idemo u ovo polufinale. Istok smo usvojili tako da bismo trebali biti favoriti u ovim utakmicama playoffa, barem do velikog finala, ako dođemo naravno do, ako dođemo naravno do velikog finala protiv pretpostavljam, Kolorada, kojeg smo tek u zadnjem kolu prestigli ovaj, u Supporters Shieldu. taj Supporters Shield je tablica svih klubova zajedno i istoka i zapada i za taj Supporters Shield što se gleda samo ovaj regularni dio sezone, a ne i playoff. Za taj dio se također dobija trofej, a onda se glavni trofej dobija za MLS Cup, što je službeni naziv finala MLS-a, kao što je u NFL -u Super Bowl naziv za to finale. Escobar je pao, ovaj se ovane će ući, tako se u MLS-u to zove MLS Cup, znači zato se može dobiti drugi trofej i naravno imamo taj kup Lamar Hunt koji je treći trofej, iako je taj MLS Cup zapravo najvrijedniji kup je kup, a Supporters Shield je nebitan, ja bih rekao potpuno nebitan, ovdje će biti offside, dobili smo gol, iako možda i neće biti offside, mislim da je nešto suđeno, neće biti offside. Neće biti offside, uh, igrači su se počeli vraćati nazad uh, s rukama podignutima u zrak, što znači da nije offside Tiago za, za Olausena, iako mi se ovdje čak činilo da je možda Diaz dira, dirao loptu, ali nebitno je jer smo izjednačili, tako da ovaj, nećemo cipilačiti. Počeo sam pričati o tome da jesmo favoriti, ali dok sam ja završio svoju misao, već smo primili gol i izjednačili, tako da valjda smo i dalje favoriti a ozlijedio nam se u međuvremenu i Escobar, tako da dosta se toga izdogađalo dok ja dođem do onoga, do poante koju sam htio reći. Htio sam i reći da ste danas mogli u ranijem terminu gledati i video najave FMA 24 koji je najavljen jučer, snimio sam video sinoć, izašao je jutros, ovdje Diaz ide u pokušaj, ali Dijaz radi što Diaz i radi inače, a to je ili će zabiti gol ili će biti najgori igrač na terenu danas je bliže ovom drugom Dijazu to je drugoj verziji Dijaza drugoj spomenutoj verziji Dijaza pa eto Diaz sada može izaći iz igre pala mu je ocjena i na 6-1 Trmbol će ući i ući će može umjesto Sancheza ući Bernardes to su druga i treća izmjena mislim da imam pet izmjena tako da ne bi trebalo biti problem u nastavku Uh, da, nalijen FM24 ako niste pogledali taj video svakako ga pogledajte i naravno otvoren je pre uh, period pa isto tako kao što sam rekao na početku like i komentar i pretplata na kanal pomažu, isto tako još više pomaže ako kupite Football Manager 24 preko linka koji je u opisu videa gdje možete naći upute kako kupiti FM po najbolji cijeni na tržištu kod naših partnera. Iako govorim naših za Chrome Manager koji je kao velika zajednica iako sam ja, jedini član koji nešto radi u toj zajednici uh, Ovaj pa eto možete podržati mene uh, i tako što kupite FM kod partnera 2game.com uh, ili fanatical.com za 2game trenutno kad snimam ovo imam kod za popust za fanatical još nemam ali bi mogao danas ili u sljedećim danima uh, dobiti uh, kod trenutno je jeftinije na 2 ali sa tim kodom možda čak na fanatikalu bude, bude jeftinije. Link u opisu videa provjerite kad budete gledali ovaj video, tamo će vam pisati cijene, tako da ćete vidjeti gdje je ovaj jeftinije. Nekakvi 44 eura je cijena, na Steamu je 54, čini mi se, tako da svakako uštedam ako kupite preko ovaj nekog od mojih partnera ušteda je svakako nekakvih desetak, možda malo manje eura, kad vam naplate proviziju za Paypal ili čime već kupujete, onda možda neće biti ti 44, ali i dalje će biti jeftinije nego na Steamu. A ja sam uveo Bena Trmbula i on je odmah uh, isporučio, zabio je dva pogotka i doveo nas zapravo na korak do ulaska u veliko finale, uh, to sam govorio prošle sezone, nije veliko finale, je finale, veliko finale istoga, ali veliko finale je veliko finale ono na kraju kada se susretnu pobjednik istoka i pobjednik zapada, a mislim da Bernardez ovaj, sada samo daje točku na i našeg plasmana u finale istoka, ne veliko finale, nego finale istoka gdje smo već vidjeli da će nas čekati Kolumbus, ovdje će Charlotte nešto pokušati, neće uspjeti. Uh, inače, prethodno sam govorio i da ovaj, sam za, ja sam zapravo jedini član ove Chrome Manager zajednice koja, uh, koji nešto radi. Uh, kad kažem radi, mislim da to da, da snimam videe. I ponekad napišem nekakav, ovo će biti offside, ipak neće. Očekivao sam da će ovo biti offside, ali neće. Uh, ali <laughs> krenuo sam pričati, ponekad napišem nekakav tekst na Chrome Manager portalu. Pa eto, ako se želite priključiti, ako želite i vi doprinijeti. Uglavnom pisanjem tekstova za portal, ako imate takve aspiracije javite se i svakako možete ovaj sudjelovati u radu, tako da to je to, e, pogotovo ako e, ste netko ko voli pisati karijere ili nešto slično, ako ste nekad na Chrome Manager forumu pisali karijeru, i ako ne vjerujem da itko ko je ikad bio na Chrome Manager gleda ove videe, ako ste neko takav svakako se javite, e, ako želite pisati bilo što za Chrome Manager portal svakako se javite naći ćemo mjesto za vas i zapravo možete pisati o čemu god želite da ima veze s Woodlaw Managerom. Nisam nešto restriktivan da ću vam ja govoriti što pišete i kada i koliko pišete. Ako želite svakako se prijavite, e, to jest ne morate se prijaviti, sa samo mi napišite na Discordu najbolje da ste zainteresirani pa ćemo vidjeti ovaj što ćemo po tom pitanju napraviti. A što se tiče našeg polufinala, izgubili smo Eskobara za ostatak sezone, ali smo ušli u finale protiv Columbus Crewa. tako da ovaj to je naš sljedeći zadatak. Ide kat, pa nakon 5 dana ide Columbus. Finale Istoka je pred nama, Kolumbus Crew je pred nama i ta utakmica će odlučiti hoćemo li postati pobjednici Istoka i ići u veliki veliko finale MLS-a, to jest MLS Cup, kako, kako se to zove. Ono što je još također dobro je možemo vidjeti mi igramo u 20 sati naše finale Istoka, a u 21 sat igraju LA Galaxy i Minnesota, ali oni igraju polufinale zapada. Što znači da će se finale igrati tek nakon toga i onda pobjednik ide u veliko finale što znači ono što sam htio reći, poentirati na tome ako uđemo u veliko finale mi ćemo imati puno više dana odmora od predstavnika zapada koji će biti u tom finalu možemo to ovdje vidjeti polufinale Colorado je na penale prošao LAFC i oni, oni jesu u ovaj u finalu zapada ali LA Galaxy i Minnesota da tek danas moraju odigrati nakon toga se mora odigrati finale a mi finale igramo upravo sada i to protiv Kolumbusa Escobar je out za cijelu sezonu Seoane će umjesto njega i ono o čemu razmišljam je da umjesto Diaza u napadu igra Ben Turnbull koji se pokazao kao bolji izbor u polufinalu u vremenu je dobio i nagradu za igrača tjedna i on će biti moj izbor u velikom opet ja u velikom, ne u velikom, nego u finalu istoka gdje se borimo za ulazak u veliko finale MLS lige. Diaz je danas ostao na klupi, Trombol igra i što se ovako ovog dijela tiče, što se Dijaza tiče, nije me nimalo impresionirao ovaj, u ovom dijelu, u ovom dosadašnjem dijelu ovog boravka u Atlanti, doveo sam ga ljetos kada je Nahuel Fernandez otišao u Premier ligu, E, tako da možda čak tijekom e, zime ovaj, e, Dijaz i napusti klub i ja se odlučim na dovođenje novog napadača, to ne bi uopće bilo iznenađujuće ako se dogodi, jer e, kada krene nova sezona, krenut će također i playoff, to jest knockout faza e, konkakav Lige prvaka, a što se mene tiče sve će se vrtjeti oko toga, da se osvoji ta Liga prvaka, tako da treba će mi napadač koji može zabiti gol, a ne Diaz koji igra jako loše. Ponekad zabije nekakav pogodak, ali još se nije dogodila utakmica koju je Diaz dobio zato što je on bio najbolji igrač na terenu. Ako je on nešto naj na terenu, onda to znači da je on najgori na terenu, a to nije nešto što mi treba. Ovdje smo izgubili loptu, pa Kolumbus ide u protu napad. Todibo je to riješio. dibo je još jedan igrač kojeg neće biti sljedeće sezone, kojeg neće biti u knockout fazi Lige prvaka, zato što se on odlučio umiroviti nakon ove sezone i neću ga imati kasnije. E, novi stoper je već potpisan, ali e, to toliko i nije problem. Napadač će biti problema, sada Trnbal igra loše, i mogao bi Diaz ući u nastavku, pa, vidi, pa da vidimo hoće li Dijaz kad ulazi s klupe pokazati nešto više. Kolumbus e, ima napad, na drugu vratnicu je katastrofalno, ali Trilk također je katastrofalno izbacio. No dobro, e, ono što još želim napomenuti je e, na Discordu je anketa, želite li da nakon što osvijem Ligu prvaka odmah, od, odmah dam otkaz ili da čekam svjetsko klubsko prvenstvo trenutno je 9-6 u korist toga da odmah dam otkaz da ne čekam svjetsko klubsko prvenstvo što je opcija koju ja naginjem e, napisao je Janko komentar da e, on je za opciju da ostavim do svjetskog klubskog prvenstva e, da se tamo ovaj da vidimo kako stojimo u odnosu na e, najjače klubove na europske klubove što je ok, iako u ovom izazovu nikad nije bilo bitno to kako mi stojimo u odnosu na najjače klubove bitno je da e, osvojimo e, kontinentalnu ligu prvaka da pokažemo da smo najjači na svom kontinentu kako stojimo u odnosu na ostale kontinente i klubove s ostalim kontinenta bilo je manje bitno no eto ovaj kako bude kada osvojim ligu prvaka prvi put sa Slantom kako bude stanje stvari što se tiče e, glasova e, tako ću ovaj postupiti u nastavku karijere iako obzirom da na to da do fm24 imamo nekakvih četrdesetak dana, zapravo ne, malo više, skoro 60, ok do bt je nekakvi četrdesetak dana, ali do full verzije nešto više, e, mislim da mi ponestaje čak i vremena, e, pogotovo što nisam siguran hoću li moći snimati ovako redovito kao što sam do sada snimao, moguće da bude nekakvih dana a, rupa dok Olausen nalazi rupu u obrani ovaj, Kolumbusa i dovodi nas do 1 vodstva u finalu istoka. E, obzirom na sve to moguće čak ovaj, da e, trebam maksimalno ubrzati s ovime. Problemi e, što nisam nikako do sada spominjao, problemi stvara i to što nisam uspio naći reprezentaciju i možete vidjeti da vodim samom Atlantu u ovom razdoblju, znači zadnje koliko je to, tri sezone, dvije sezone, od 34. zapravo sezonu i pol. E, nisam uspio naći reprezentaciju tako da do sljedećeg svjetskog prvenstva nekako e, možda čak i neću voditi reprezentaciju što će onda samo karijeru produžiti za dodatne 4 godine no dobro e, ne, neće mi biti problem ako sve riješim sa klubovima i onda još budem morao voditi 4 godine reprezentaciju jer kad vodite reprezentaciju to zapravo brzo ide i to nije nikakav problem u nekakvih e, 3-4 dana proći kroz te 4 sezone e, tako da ovaj, to mene pretjerano ne brine ovaj klupski dio mene brine da se ne odulji previše jer ako se meni dogodi da s Atlantom 3-4 sezone ne osvojimo ovaj, e, e, ligu prvaka to bi mogao biti problem e, kao što za Kolumbus će biti problem što su dobili crveni karton ovdje i što u zadnjih 10 minuta moraju ganjati minus 2 sigrače si manje, ja ću još malo samo osježiti ekipu da ovaj, se slučajno ne bi nešto nepredviđeno dogodilo. Četiri nova igrača, ma može i peti novi igrač rođer umjesto to diba, odmah pet, pa ako se neko ozredi, bit ćemo jednaki što se broja igrača na terenu tiče, ali mislim da će ovo polako ići prema kraju, možemo time wasting taktiku, ali Kolumbus nije opalio prema našem golu cijelu utakmicu, tako da e, neće niti u ovih jednu minutu zabiti dva pogotka, e, treba samo ovu utakmicu privesti kraju. Alves je na lopti, Alves vuče, Alves puca, Alves je promašio, imamo još 30 sekundi, za riješiti sada već i 15, ne žuri se, kao što vidimo Kolumbusu, znaju da su izgubili, tako da ova će utakmica samo se privesti kraju sama od sebe, kao što je i napravljeno, znači sada možemo reći da smo u velikom finalu MLS lige, isto tako možemo reći da protivnika još uvijek ne znamo jer Colorado i LA Galaxy moraju odigrati svoju utakmicu finala zapada, što će odigrati za dva dana, tako da ne znam, za nekakvih desetak dana možda bude to veliko finale, uglavnom ja ću ovdje napraviti rez pa ćemo se vidjeti e, i ponovo ću uključiti snimanje kada dođe na red veliko finale MLS lige, protivni će biti ili Colorado ili LA Galaxy. Veliko finale MLS lige ili MLS kap je pred nama i ne samo da smo imali nekoliko dana više odmora zato što smo prije igrali finale istoka nego što je Colorado igrao finale zapada, nego je u međuvremenu Colorado odigrao još jednu utakmicu, odigrali su prvu rundu um, ovog playoffa Lige prvaka protiv Vancouver Whitecapsa. Dobili su i 4-0, e, tako da oni imaju samo 4 dana odmora, a mi smo svoju utakmicu zadnju odigrali 31.10. Znači mi smo imali 11 dana odmora, 7 dana više i to nas stavlja u poziciju favorita pred ovu utakmicu. Seoane je suspendiran, a Escobar je ozljeđen, tako da ko će meni igrati deep lane playmakera, izgleda da će to biti Maksans Dumon, jedan igrač za kojeg sam tradeao. Prvo sam ga planirao kao nekakvog rotacijskog igrača i je rotacijski igrač, ali zapravo puno više minuta dobija nego što sam planirao, jer zapravo se pokazao kao dosta dobar. E sad mislim da ću također u prvu postavu vratiti i dijazam jer niti Trumbull se nije dobrim pokazao u finalu istoka tako da Dijaz se vraća u prvih 11. Ostatak ekipe na primjer klupu možete vidjeti ovdje i pred nama je to finale veliko finale MLS lige gdje ćemo loviti još jedan trofej u ove dvije sezone koliko smo ovdje. Službeno šesti trofej, iako treba računati to kao četvrti trofej jer ne znam treba li uopće računati taj supporters shield kao nekakav bitan trofej iako zapravo se trofej dobije za to. za tko ima najviše bodova u cijelom MLS-u nakon kraja regularnog dijela ovaj sezone ili bolje rečeno prvog dijela sezone jer ako zovemo taj prvi dio sezone je regularni dio sezone znači li to da je playoff neregularan dio sezone igra riječi bi možda tako rekla ali mislim da svakako nije neregularan dio a ovdje se možda dogodio neregularan prekršaj u 16 tercu tako je i imat ćemo 11 terac kojeg će izvesti Minor Sanchez barem sam tako procijenio po broju 10 na leđima, tako je i bilo, a on je dobro procijenio gdje treba pucati jer iako je golman dobro također procijenio u koju se stranu treba baciti, nije to bilo dovoljno uh, da bi obranio udarac Minora Sanče za koji nas od 17 minute dovodi u prednost uh, od 1-0 i time. Ovaj Na dobar način e, započinjemo ovu utakmicu, naravno rekao sam četvrti ili šesti trofej lovimo, dva puta smo već osvojili Lamar Hunt Cup, e, prošle sezone smo osvojili MLS Cup i imamo ta dva supporters shielda, znači ovo je službeno šesti trofej kojeg lovimo i kojeg e, za sada izgleda da ćemo uloviti, iako tek je prošlo, zapravo skoro već cijelo polovreme, brzo vrijeme ide, gumede ovaj probija, ne probija ovaj levu stranu, pa počinjemo ponovo pušta na Tiaga, no nije to bilo dobro dodavanje. To Dibo je ovdje, to Dibo koji zapravo igra svoju zadnju utakmicu za Atlantu, jer sljedeće sezone ga neće biti pušta iz daljine, pušta pored gola, ostat će 1-0 i time sam već mislio reći da idemo na poluvreme, no ne idemo, imamo još jednu priliku u zadnjih 10 sekundi, Gumede, lopta naprijed na diaza, Diaz, za Diaz, Diaz pogađa vratnicu i nema ništa od povećanja vojstva. Diaz je sada imao priliku iskupiti se za sve gluposti koje je napravio ovaj, u prošlim utakmicama, no nije uspio, pogodio je samo vratnicu, tako da ocjena 6-4 njemu ostaje, što je uz Tiaga zapravo najlošije ocjenjeni igrač. Naš u prvom dijelu, znači Tijago i Diaz po 6-4 ocjena, Tiago je sada na lopti, Patrilk, trilk će probiti desnu stranu trilku bacuje uh, bilo je tu gužva u šesnaestercu no ništa se nije dogodilo pušta gumede pa ponovo pušta pa gosepe tojest gosepa to dibo dumon ništa ništa niti od ovog našeg pokušaja može li koloradu u kontru ne može jer vraćaju u, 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 loptu u svom vrataru duga lopta naprijed što im se nije ispostavila kao dobra odluka dija je već na njoj i opet Diaz pogađa okvir gola, doslovno okvir gola i to je ostalo 1-0. Mogu slobodno reći samo 1-0 jer mislim da smo imali više prilika da ovaj i udvostručimo to vođstvo i da smo već trebali voditi ili 2 ili 3-0. Sada Tiago nije prošao Tiago na All ali ovo bi mogao biti offside pa ćemo vidjeti hoće li ovo biti priznat pogodak. Mislim da neće. Tako je, Neće biti priznat, Kato Olausen je bio u offside nije to bio velik offside, ali je bio offside i, i dalje ostaje tih 1-0. Napravit ću sada već standardnu zamjenu, a to je da mijenjam napadača, jer napadač koji počinje utakmicu je loš. Trmbul umjesto Dijaza i umjesto desnog krila umjesto Tiaga može ući Brian Bernandez, koji zapravo može pokriti više pozicija i desetku i desno krilo i napadača. I koristio sam ga na sve te tri pozicije, evo sada će biti na desnom, da, na desnom krilu a ovdje će Colorado dobiti crveni karton ili drugi žuti za Francesconija. Mateo Francesconi je dobio drugi žuti u 70. i sada ovaj to na jednom izgleda puno lakše, iako futbol menadžer i situacija u kojoj imate igrača više to zna ovaj producirati neke ne baš tako lijepe stvari pogotovo kada vodite, a mi ovdje s ovim vodstvom se približavamo kraju. Imam još jednu izmjenu, umjesto gumedea neka uđe Elsa Jed, to je peta izmjena, četiri minute sudačke nadoknade, dvije su već prošle, treća je prošla, četvrta prolazi, četvrta je, skoro je i peta prošla. I e, evo nas ponovo na pobjedničkom postolju, ako to tako možemo nazvati. Jedan od rijetkih naših nastupa na pobjedničkom postolju, a da ja znam tko nam je kapetan, u ovoj situaciji kapetanje Roka Spukšta se i on će podići trofej pobjednika MLS kupa. Podigao je to upravo i evo slavimo naš slu službeno šesti trofej u dvije sezone. Ali niti jedan od tih šest trofeja nije onaj trofej koji želimo. Želimo ligu prvaka. Želimo uh, taj trofej kontinentalni i sada će sve biti u sljedećim videima sve će biti usmjereno na to. Uh, mislim da nas negdje nakon nove godine očekuje, zapravo možemo provjeriti ovaj kako točno ide raspored što se toga tiče. Prošle godine je Tigres osvojio pa da vidimo na njihovom primjeru prošle sezone, ostavit ćemo samo ligu prvaka uključenu. Osmina finala, drugi mjesec, kraj drugog mjeseca, zatim sredina trećeg, sredina četvrtog i početak petog finale. E, to će se odigrati tako, znači ono što možete očekivati je sljedeći video. Da bude osmina finala Lige prvaka, znači kraj drugog mjeseca, sad smo na sredini 11. Treba će ovaj dosta toga u međuvremenu odigrati. Nadam se da ću uspjeti sve odigrati do sutra i snimiti video nakon toga. Ako sutra ne bude videa, to znači da u međuvremenu nisam odi nisam stigao odigrati tih 3,5 mjeseca i još nakon toga snimiti video, tako da ovaj to je razlog zašto neće biti videa ako ga neće biti. Ja se nadam da će ga biti kao što e, ima i ovog našeg šestog trofeja i kao što ovdje su sada dodjeljene neke nagrade. Martinez iz LA Galaxy je najbolji mladi igrač, naš Javier Trilk je drugi najbolji mladi igrač, a to Dibo je najbolji e, defanzivac MLS lige, to Dibo koji time ide ovaj u. Ako kažem vječna lovišta, to će čudno ovaj zvučati, ali ide u mirovinu. Ajmo tako reći, vječna lovišta kada je profesionalni nogomet u pitanju, a ide i ovaj video tamo jer dosta mi je snimanja za večeras, prethodno sam snimio video uh, najave FMA 24, sad snimam i ovaj cijeli playoff za ovaj video, dosta mi je još jedanput uh, sljedeći video će biti osmina final Lige prvaka, do tada lajkajte video, komentirajte video, pretplatite se na kanal, kliknite zvonice za obavijesti a mi se ponovo vidimo samo da prebacim na scenu za odjevu videa, mi se ponovo vidimo sutra, do sada uživajte i they're positive